Svima želim ugodno i blagoslovljeno vrijeme u Božjem domu, domu našeg Oca i nadahnuće u proučavanju njegove riječi. Njoj uvijek želimo dati prednost. Onome što kaže Otac. Danas je po nekakvom rasporedu i dan posvećen mladima, pa ćemo nešto reći i na tu temu. Ali zapravo smo svi mi mladi. Neki su samo malo ranije rođeni. To je to. U Evanđelju po Mateju, 7. poglavlju, pročitat ćemo od 24. do 27. retka. Isus kaže: svatko tko sluša ove moje riječi i izvršava ih, može se usporediti s mudrim čovjekom koji svoju kuću sagradi na litici. Udari pljusak, navališe potoci, dunuše vjetrovi i jurnuše na kuću, ali se ona ne sruši, jer je sagrađena na litici, na stijeni. Naprotiv, svatko tko sluša ove moje riječi, a ne izvršava ih, može se usporediti s ludim čovjekom koji svoju kuću sagradi na pjesku. Udari pljusak, navališe potoci, dunuše vjetrovi i nasrnuše na tu kuću i ona se sruši i velika bijaše njezina ruševina. Ma kako velika kuća ako je sagrađena na pjesku? Ona će se srušiti. Sve ovo što je Isus govorio je zapravo slika ili simbol. Stijena i pjesak. Dvije krajnosti. Inače, znate da pjeska ponestaje na zemlji unatoč tome što se pustinje šire. Pjesak je mineral koji je jako potreban u graditeljstvu. Ja sam čitao članak da ga ponestaje. Ma, smanjuje se, to je bit članka. I već su neki graditelji zabrinuti. Skače mu cijena. Slično je možda i sa šljunkom i tako dalje. Ali stijena ima svagdje, osim u ravnici, i od njih se može graditi. I to vrlo, vrlo kvalitetno. Zanimljivo da su te dvije krajnosti, stijena i pjesak, vrlo poučne za nas. I zato ih je Isus upotrijebio jer je vidio. Gledao sam jedan dokumentarac u nekom dijelu Sjedinjenih Američkih Država, u jednoj od državi. Bila je prekrasna jedna dolina. I došli su oni prvi pioniri, osvajači, i rekli su: ovo je predivno. Gledaj ti tu, ova prekrasna rijeka žubori, a tako je bistra. Pa planina lijevo, planina desno, ima tu još prostora, ali mi ćemo sagraditi naselje tu, uz rijeku. Međutim, nikada oni starosjedioci, a gledali smo ju u Holbrooku iz ovog misijskog izvješća, Indijanci nikada tu nisu gradili. I znali su nešto što ovi novo pridošli nisu znali. Da ta rijeka i te planine nekad, vrlo rijetko, ali nekad znaju podivljati. I ovi su sagradili grad. Prošla je jedna generacija, došla i druga, pa čak i treća. Sve je bilo super. Ali jedne godine su padale takve kiše ili još veći snjegovi, da kad se je to počelo topiti, cijeli grad je bio zbrisan sa te ravnice. I onda su se ljudi sjetili: aha, pa oni starosjedioci nikad nisu tu bili, bili su oprezni i mi nismo proučili situaciju. Gradili smo negdje gdje može biti
opasno. Mi kao kršćani znamo što to slikovito znači graditi na nečemu što može biti opasno. I zato nam Isus ovdje kaže u Mateju da gradimo na litici. To je stijena, litica. U Kini, čitao sam, ima malo prostora, neki gradovi se šire i oni, znate što rade? Režu planine. Upotrebljavaju kamen za gradnju i od planina prave ravnice. Neobično. Oni to kaže mogu. Mogu si to dopustiti jer su jaki, jer su snažni i sve više su snažni. I zanimljivo je da opet ono tlo koje je dobivao je čvrsta stijena gdje se može lijepo, lijepo graditi. Inače, taj motiv građenja je u Svetom pismu, u Bibliji, na više mjesta označen kao slika. Noa je gradio što? Brod. On je gradio brod. U redu. Svi su rekli, ovo je neviđeno. To je ludost. Graditi brod na sred livade. Nemoguće. Ali on je dobio objavu od Boga. Unapred mu je bilo rečeno, dogodit će se to, to i to. Učini tako da bi spasio sebe i sve koji žele. I taj brod je bio jedina sigurnost u vrijeme kad su se prolile one bujice, a to je bila jedna kataklizma kakva nikad na svijetu nije bila, osim tada jednom. I u svim narodima, civilizacijama postoji priča o tome brodu i o tom spašavanju, koja je došla do nas zahvaljujući istraživanjima. Zanimljivo, imamo gradnju hrama. Bog je prije toga gradnja svetišta, koje je bilo prenosivo, ali kad su jednom osvojili zemlju, u koju je opet Bog poslao, nisu svojom voljom to činili, onda su gradili hram. Izraelci u svom nastanku gradili su opeke i palače za faraona. Sjetite se i toga. I to je bilo robovanje. Pa onda u Novom Zavjetu imamo gradnju crkve. Čitamo Djela apostolska. Stvarno je dobro Djela apostolska. Danas treba čitati i malo ponoviti gradivo. U Djelima, kad su učenici dobili Svetog Duha, kad su krenuli, oni su gradili crkvu. Kasnije Pavao piše, pazite što tko ugrađuje u taj hram. Nemojte graditi jeftine materijale. Nemojte stavljati nekakvo loše drvo, a ima drveta koja su malo lošije za gradnju, ili čak slamu, premda i slama može biti jako dobar građevinski materijal, jer je trend danas da se grade čak kuće od slame. Ali to je posebna tehnologija i tako dalje. Međutim, ono što je bilo poznato u to doba je da se hram ili građevina treba graditi od velikih blokova stijena. Čitali smo o tome kako je Salomonov hram bio građen od velikih blokova stijena. Tako da je to danas, unatoč tehnici koju poznajemo, začuđujuće koliko su te stijene u temeljima hrama goleme. Zanimljivo da taj motiv stijene također je u Svetom pismu slika. Stijena. Stijena. Kad je vruće, treba nam stijena gdje ima sjene, gdje nije vruće. Kad je nesigurno, kad navališe vode, treba nam stijena da na njoj ostanemo, da opstanemo na njoj. Stijena je bila, sjetite se tamo, kad su putovali Izraelci pustinjom. I nije bilo vode. I kaže Bog Mojsiju, kojim je bio vođa, uzmi svoj štap, udari po stijeni i voda će poteći. I doista tako je bilo. Kaže, udari po pećini, ovaj prijevod naš, stijeni, iz nje će poteći voda, izlazak 17.6.
Pa neka se narod napije. Divota. Simbolika. A inače, tko je stijena? Kad idemo do srži ovoga simbola, slike. Stijena je Isus. Isus koji je jedina sigurnost. Kaže nam u 1. Korinčanima 10:4. Ta stijena, Pavao tumači Korinčanima, ta stijena bijaše Krist. Stijena, jedina sigurnost na kojoj možemo graditi. Psalmist kaže 62:2. Jahve je stijena spasenja. On je stijena. Na njemu treba graditi. E sad, mladi, pa i vi ranije rođeni. Od koga mi doznajemo o Bogu? Od koga? Od roditelja? U redu, super, odlično, idealno. Od rodbine? Isto divno. Od susjeda? Također. Od svećenika? Također, predivno. Od, na vjeronauku? Odlično. Od znanstvenika? O, da, ima znanstvenika, ima ih mnogo, a nekad ih je bilo više statistički, koji su bili Božji vjernici i koji su uživali proučavajući, otkrivajući zakonitosti koje je Bog dao. I od njih možemo doznavati od Bog, o Bogu, od tradicije. I možemo, možemo, ali moramo biti malo oprazni jer tradicija, znate što, onaj jedan vojnik je čuvao ružu na ruskom dvoru. I došao je novi kralj. I kaže, što ti to čuvaš? Pa kaže, nema ničeg više. Izumrla ruža. Tu je stoj po zapovjedi dvorskoj, tu treba čuvat neko nešto. Pa nema više te ruže. Ona je odavno nestala. I onda su išli, tražili, jo, pa da, bez veze. Ta zapovjed, ruže nema, a kraljica je jako voljela nekad tu ružu. Umrla i kraljica, završila i ruža svoj život. To je neka tradicija. Trula greda, ja ne napadam tradiciju, ali kažem, može biti trula greda koja nam se sruši na glavu i možda nije sigurna. Znate, treba još više provjeravati. Od medija također možemo doznavati o Bogu. Međutim, najbolje, odakle? Iz Božje objave, iz njegove riječi. Zato su oni tamo svećenici koji su pokrenuli reformaciju, istaknuli ono geslo, samo pismo. Dosta im je bilo nekih pričica, tako da na kraju već se nije znalo što je istina i što nije. I onda su se borili za narodni jezik i da se sve to pismo prevede i da ljudi sami iz te objave Božje proučavaju juče. I neki od njih rekli su, da, mi ćemo na narodni jezik prevesti sveto pismo, tako da običan dječarac koji trči tamo za konjem kad se ore ili koji ga vodi, će čitati i moći razumjeti i bit će siguran, ne mora slušati nekakve tradicije, priče koje mogu, kažem, biti jako, jako lijepe i drage u našem srcu, ali moramo ih provjeravati. To je načelo. Imamo u Svetom pismu jedno načelo jako dobro, u Novom Zavjetu. A to su sveti apostol Pavao ide, putuje iz pokrajine u pokrajinu, iz mjesta u mjesto, traži ljude kojima će propovijedati o Bogu. I našo je mnogo, osnovao je mnogo crkava, ali u jednom gradu je pohvalio vjernike. Tu je našao već jednu skupinu Židova koji su voljeli ono što on govori. A on im je o čemu govori? O stijeni, o Isusu. Gledajte, sva proročanstva koja su u Starom Zavjetu govore o nečemu, a to je o spasenju koje će se ostvariti po Isusu Kristu, Mesiji, obećani spasitelj. I da znate, Židovi, taj spasitelj je Isus Krist, kojega su naši svećenici, oci, vođe naroda dali razapeti. Jer nije u onoj pojavi kako se pojavio kao patnik, nije ispunio njihova
politička očekivanja. Vjera i politika baš ne mogu ići zajedno. Jel da? Baš ne mogu ići zajedno, jer svako ima neka svoja očekivanja i tu je problem. Vjera i politika. I to je koštalo života Isusa Krista, koji je bio Mesija, ali time je i Bog ispunio određenu svoju nakanu da dade njegov život spasitelja za spas cijeloga svijeta. I tako je Pavao propovijedao Berejcima. I oni su gledali, ovo je neka nova nauka, neki novi nauk. Ali dobro, lijepo govoriš, vidimo da si jako školovan, da si teolog potkovan strašno. Ali ipak ćemo mi i tebe, što, provjeriti. Gdje? I onda su išli i istraživali po onim starim spisima. Je li to tako, kaže u dijelima 17.11. Berejci su provjeravali ispravnost onoga što im je Pavao propovjedao. Zanimljiv je meni bio Australac Jeff Yulden, koji je ovdje propovjedao u Sheratonu. I on je držao Bibliju, imamo ga i na slici, ovako. I rekao, nemojte meni ništa vjerovati što ja pričam, sve provjeravajte u Svetome pismu. I to je nešto predivno. To je načelo, načelo postupanja nas kao slušatelja. Nas kao oni koji sudjelujemo u bogoslužju, inače u životu. Provjeravajmo, učimo, slijedimo Božju objavu u Svetom pismu. Bili su neki studenti teologije, to mi je ispričao brat Obradović, u Rakovici, u Beogradu. I oni su bili oduševljeni da idu prodavati knjige. Nije u ono doba bilo puno knjiga. I uzeli su knjige i idu oni po gradu. I došli su u neku tvrtku i tu je na porti čovjek koji je zaustavio. E, vi mladići, što vi hoćete ovdje? A ja sam doživio slično iskustvo u mom radu. Kaže, pa mi smo studenti teologije i mi hoćemo neke knjige ponuditi vašim djelatnicima. E, sad, kaže, ovaj se zbunio. Čujte, kaže, jel vi imate crvenu knjižicu? A jedan između njih je bio promučen. Imamo! I izvadi Evanđelje po Marku. Ono malo, sjetite se, londonsko izdanje. E, kaže, ako imate, može. Slobodno idite, prodajte svoje knjige. Zanimljivo je to kako mi želimo Božju riječ širiti na svaki mili način. Danas je to mnogo lakše nego nekad, jer danas ima posebnih mogućnosti da Biblija ili Božja riječ i Isus, koji jest riječ, da se objavljuje onako kako je Božja volja. Isus je najbolja objava Boga. Zašto je on došao? Osim da spasi, došao je i pokazati. Došao je da bude zorna nastava židovskom narodu kakav je Bog. Jer ljudi su mislili u to doba, Bog, strog neki Bog. Sjeda kosa, brkovi. Samo traži greške. Ako sam slučajno bolestan, Bog me ne boli. Ako sam siromašan, ma kak, Bog mene ne voli. Ali znate koga voli? One svećenike, one visoke bogataše, oni koji daju dar s visine. Tres. Padaju tamo oni kovanice i čuje se. A ona jadna udovica, nju je Bog ostavio. Ona je koma, nema šanse. To su mislili. I ona daje dar. Ellen White piše u Isusovom životu. I njezin pogled susreće se s pogledom Isusovim. I Isus joj daje odobrenje.
I to je zapisano u Svetom pismu. I to je veliki, veliki primjer. Ona je, ja mislim, tada izišla iz hrama sretna tog dana. Ne znamo dalje ništa o njoj, ali bila je blagoslovljena. To je, kakav je Bog Isus došao reći, pokazati. Bog je takav da te ljubi. Pa i da si, slušajte ovo, najveći grešnik. Isus je rekao, Bog te ljubi. Jel imamo dokaz iz Svetog pisma? Kome se Isus objavio kao Mesija? Sjetite se. Ženi, koja je bila problem cijelog mjesta. Samarijanki. On je njoj rekao, ja sam Mesija. Najvećoj grešnici. Ili još nekoliko slučajeva bismo mogli izvaditi. Takvima je Bog došao. Zbog takvih je došao. Ima šanse za svakoga. Ma koliko bio netko grešan, može biti spašen po Isusu Kristu uz određeni postupak koji nije uopće kompliciran, predaje Bogu i traženja oprosta i tako dalje. Isus, riječ, evanđelist Ivan, to je onaj najmlađi kojeg je Isus posebno volio i on kao najmlađi u grupi od njih 12 uvijek je bio uz njega. Kad su večerali ili ručali, to nije bilo na današnji uobičajen način, stolac i stol. Ne, nego ležaljke. I ovaj volio nekako uvijek doći k Isusu i staviti svoje glavu na njegova prsa i s njim razgovarati i čuti i sve. Zamislite, a Isus je znao što će od tog Ivana postati. Veliki kršćanski pisac, evanđelja po Ivanu. Veliki kršćanski prorok koji je pisao otkrivenje. To će biti taj Ivan. Ivan, Isus je sve znao i pripremao ga je za to. I kad je napisao početak svojega evanđelja, kaže u početku što? Bijaše riječ. I riječ bijaše Bog. Početak evanđelja. I kako predivno opisuje riječ. Grčki je to logos. Danas bismo mogli reći smisao. Francuzi prevode zanimljivo software kao logiciel. To je njima software. Nešto što ima smisla. Nešto usustavljeno. To je osmišljenost koja svjedoči o stvoritelju. Onome koje je to osmislio. Nema sustava bez onoga koga je osmislio. Koliko ima sustava u ljudskom tijelu? Ne znam, ali jako mnogo. Sustav, ovaj sustav, onaj sustav. U kući ima sustav. Sustav odvodnje, sustav dovodnje. Sve što je sustav, netko je osmislio. I to nam također jako mnogo govori kao slika o tome da ovi sustavi oko nas u prirodi svjedoče o stvoritelju. Koliko mi, mladi i malo ranije rođeni, koliko mi proučavamo Božju objavu, koliko se predajemo užitku, pazite, časti čitanja Biblije. Koliko? Proučavamo li je sustavno ili po nekim posebnim načinima? Koliko je poznajemo? Zašto je to važno poznavati Bibliju? Važno je poznavati Bibliju da bismo kao prvo, piše Pavao, mogli odgovoriti svakome na njegova pitanja. Inače su apostoli to pisali i tumačili. Ali, i ono što ja zovem, da bismo imali duhovnu zalihost. Znate što znači zalihost? Uhvatite bolest, uhvatite nevolja, uhvatite starost, uhvatite, ma koja nevolja, mi smo ovdje prolaznici. Mi smo ovdje zbilja, u razredu smo rekli, u otetom avionu. Mi smo u otetom zrakoplovu, ali imamo zalihost, duhovna zalihost. Mi znamo kraj. Znate, ono kad netko voli filmove pa gleda i zna kraj, na kraju ipak će se oni uzeti i bit će sretni cijeloga života.
Znate li koliko, da to pitam sada, mladi i malo ranije rođeni, koliko imamo prijevoda na hrvatskom jeziku cijelog Svetog pisma? 10. Otprilike 10. A samo Novog Zavjeta 20, možda i više. Jer zanimljivo, svake godine novi neki prijevod iziđe. Mene pita jedan moj dobar prijatelj, pa kaže, a šta će ti novi prijevod Svetog pisma? Što će ti? Kao prvo, znanost koja je pomoćna znanost za teologiju, znanosti od arheologije, biblijske, preko svih drugih jezičnih znanosti, napreduju i otkrivaju nove pronalaske. Tako da recimo neka riječ ipak znači još i to. U onom nekom prastarom prijevodu je pisalo da se neki vojnik penjao po žljebu i osvojio stari Jeruzalem. A znate da to nije to, nego je prolazio kroz Ezekijin kanal. To je žljeb, odvod, dovod, jel, dovod vode. A stari, oni prevoditelji su mislili, aha, po žljebu se popeo. Kakav žljeb, kad nije bilo tada, možda žljeba, ili je bilo, ne znamo, bio je od kamena. Znači, to su razlozi zašto se Biblija i mora stalno usavršavati. Otprilike, stručnjaci kažu, svaki 50 godina bi trebalo novi prijevod Biblije. I da znate, to je istina u Hrvatskoj, prije 50 godina, 1968. kad je izišla prijevod Zagrebačke Biblije, evo ti danas je 50 godina, jel'a? Ove godine rade se novi prijevodi. Čuo sam čak da će izići cjelokupni prijevod Biblije na suvremenom hrvatskom jeziku. Ja sam pročitao Novi Zavjet od djela do otkrivenja, taj, i mogu vam reći, odličan je. Odličan je. Nema više onih starih glagolskih vremena koja se ne upotrebljavaju u našem govoru, nego sve novo. I lijepo je to slušati. Ali ne samo koliko imamo prijevoda ili koliko u kući imamo Biblija, ne samo to, nego koliko u Hrvatskoj ima mobitela, jel znate vi? Stručnjaci, koliko u Hrvatskoj ima mobitela? Molim? Nemojte pogrešiti. Više nego stanovnika. Pa ja imam dva. Više nego stanovnika, to je zanimljivo. A zanimljivo da na zemlji, na cijelom, otprilike pola stanovništva nije baš pismeno. Smatra se onako, pola stanovništva otprilike nepismeno. Ali znate koliko ima mobitela? Više nego pola stanovnika. Znači, i bušmani mogu imati mobitel. Nauče oni. Ma nauče oni i pisati. Nije problem. Vidio sam kako imaju onaj God pod i lijepo slušaju na njega usmeno Bibliju. To je jako dobar izum koji su baš naši ljudi izmislili i s jednom tvrtkom ostvarili i širi se propovjedanje radosne vijesti Biblije preko toga uređaja. Ali ne samo to. Vi na njega možete nakrcati 10, 15, 20 knjiga. Čežnju vjekova, slušate. Predivno, predivno, zbilja predivno. I to je izazov nama da i mi na drukčije načine, nama ne treba takav uređaj, snimimo ove divne knjige koje posjedujemo da ljudima budu dostupne. Kaže meni jedan moj prijatelj, znaš, ja kad putujem sa sjevera Njemačke u Hrvatsku, preslušam 2-3 romana. Molim, romana, kaže, jer to oni tamo kupe na njemačkom jeziku. A ja si mislim, jao, bilo bi ti bolje da preslušaš Novi Zavjet. Recimo. Ali dobro, to je jedan veliki kulturnjak koji to jako voli i sve u redu. Danas Biblija nije vezana lancem. Koliko ima mobitela, toliko ima i Biblija. Na svakom mobitelu možete imati i Bibliju, i to ne jedan prijevod. Možete imati Šarića, možete imati Jeruzalemsku ili onu prastaru Vuk Daničića. Ljudi su se pobrinuli i postoje aplikacije. Znači, Biblija je danas dostupna svima. Kaže Ellen White, danas Biblija nije vezana lancem. Kad je bila? Bila je kad je došao Luther kao mladi teolog. Tamo vidi Biblija vezana lancem. Bila je skupa. Bila je prepisivana rukom.
uvezivana u kožu, baš je bilo teško to sve skupa izraditi i oni su nju vezali lancem da ju neko ne bi odnio u svoju sobu, pa tamo se ljepše čita. Danas možemo Bibliju otvoriti svakome, ponuditi je, pokloniti je. Jako je lijepo poklanjati Biblije. Ja sam poklonio Bibliju svojim prijateljima, mnogima. Jučer sam razgovarao s jednom mladom damom i kažem, taj tvoj profesor je moj dobar prijatelj. I ja sam njemu i njegovoj ženi poklonio. Jel primio? Rekao, kako ne, primio je rado i uživa, ja vjerujem u tom Svetom pismu. Znate što? Kad ljudi dođu u neki problem, u bolest, odjedanput ih Sveti Duh povede do te knjige koju trebaju otvoriti. I to je ono, gdje su knjige koje dijelimo? Da, nemojmo stati. Dijelimo ljudima Božju riječ. Ima mnogo onih koji će, kad im se otkrije istina, ispitivati pismo svaki dan, poput plemenitih Berejaca, kako bi vidjeli je li sve doista tako, piše Ellen White. E sad da vam kažem jedno iskustvo. Bilo je to u jednoj komunističkoj zemlji, tvrdi komunizam. Nema Biblija. Bila je mjesna crkva u tom gradu, o tome sam čitao u vijestima iz svijeta, kao nešto iz starine, i imali su jednu Bibliju. Cijela crkva jednu Bibliju. Što napraviti? Nema fotokopiranja. Joj, kad sam ja fotokopirao Londonac 74. Jedan moj profesor se čuo, Londonac je onaj pravopis koji je bio zabranjen i tako dalje, ali predivan pravopis, div. A ja sam želio to. Ja sam ga masno platio i to fotokopiranje. Jao, koma, smrdilo je koliko je bilo užasno. Ali tak se je tad fotokopiralo. Ali ova crkva nije mogla fotokopirati Bibliju, jer nisu mogli, nisu tehnički. Znate što su napravili? Uzeli su Bibliju i razdijelili je po knjigama. Rasparali na 66 dijelova. I svaka obitelj je dobila jednu knjigu. Ti si dobio Evanđelje po Marku, ti si dobio drugu Korinčanima, ili prvu i drugu. Ti si dobio Jobovu knjigu, ti si dobio knjigu Esteri, ovaj je dobio Izlazak. I onda su čitali i rotirali. I čovjek koji to priča i svjedoči, kaže, to je bilo predivno. Zamislite nekoga koji je dobio knjigu o Esteri, a u cijeloj knjizi o Esteri nigdje se ne spominje Bog. Izrijekom. Nego govori se, u redu, o toj borbi između Božeg naroda i neprijatelja, ali opet jedna velika slika, znači velike borbe koja se odvija. I mi nemamo, mi se samo možemo diviti tim vjernicima koji su to tako radili. Cijela crkvena zajednica je razrezala knjigu, podijelili je svake obitelji, svi su proučavali. Znate kako? Da su skoro naučili na pamet. I onda kad je valjda prošlo tromjeseće ili godina, onda su rekli, a sad malo zarotirajmo. I knjiga Biblija se proučavala. Divno. Zašto mi trebamo proučavati Bibliju? Pa zato što u njoj Bog govori o Isusu, Mesiji, o spasenju, o načelima po kojima se mi trebamo vladati kao sljedbenici Božji i Isusovi. Mi nemamo drugog pravila vjere osim onoga što piše u tom pismu. I ne samo to. Treće, da imamo neke određene navike. Primjerice, navika molitve. U Bibliji piše da se Isus molio. I te kako noćima. Piše da su se molili junaci vjere. Da su padali na koljena. I da su davali slavu Bogu. Znači, i to trebamo. Znači, uopće kršćansko ponašanje i napredovanje, zapisano je sve u Bibliji što je potrebno. Osim ovog svega, još jedna velika prednost i čast. Bog nam je u Svetom pismu otkrio da mi trebamo drugima navještati, govoriti o spasenju u Isusu Kristu. Hoćemo li to preko proročanstava,
na koje metode, preko psihologije, preko čudoređa, ima različitih načina na koje možemo govoriti ljudima i učiti ih, kaže Ellen White, na taj način možemo učiniti mnogo vječnog dobra. Ne dobra za jedan dan, za godinu, nego vječnost. Kao što ona kineska poslovica kaže, ako si mu dao ribu, nahranio si ga za jedan dan, ali ako si ga naučio pecati ribu, onda si ga nahranio za cijeli život. Zanimljivo. Ima jedan stari propovjednik koji je pisao knjiga, držao je divne propovjedi, vrlo nadahnute, ja sam ga čitao, Charles Spurgeon. On je govorio, a to smo spominjali ovdje, da kad bismo mi kao kršćani nosimo ime po Kristu, svatko propovjedali o Kristu u svojoj ulici, drugčije bi svijet izgledao. Drugčije bi sve bilo. Mi u medijima možemo čitati grozote. Ovaj je učinio to, onaj je učinio to, oni mladići istukli jednog najslabijeg, jadnog. Onaj, ne smijem reći, što sve možete čitati? Pa grozno nešto. Međutim, kad bi utjecaj kršćana bio veći, smanjilo bi se to. Kad bi se kršćani više molili Bogu, smanjila bi se ova zla. Jer Bog je takav da On želi odgovoriti na naše molitve. I uspostavio je takav sustav da će nam dati ono što ga molimo. Bog nam, pazite, ovo je sad čudno reći, Bog nam ne smije dati ono što ga nismo molili. Jel to razumijemo? Bog nam ne smije dati ono što ga nismo molili. Zašto? Jer ima onaj optužitelj, braće, Sotona, koji će reći, oho, gledaj ti tebe, Bože, onog Joba. Hopo, naravno, on tebi služi, njega si obasuo dobrima. Sve si mu dao. Optužitelj Boga i optužitelj nas. Sotona optužuje Boga. Lako njemu biti vjeran. Lako ti je biti vjeran kad si mlad, 24 godine. Divota. Zdrav. Ne ideš ni zubaru. Ne moraš. Zdrav si. Predivno. Ali u nevolji budi vjeran Bogu. Dobro. To je ono duhovna zalihost. Zašto mi to sve trebamo? Ali propovjedajući, mi vršimo tu jednu, navještajući, na različite načine, preko žive riječi, mi osobnim druženjem, preko dijeljenja literature i svim drugim medijima koji su nam na raspolaganju, mi zapravo ispunjavamo ono što Bog želi. Bog je želio da izraelski narod bude narod propovjednika, narod koji će navještati onu tajnu koju im je Bog otkrio. Još od praotaca, a kasnije davši im sve ove starozavjetne knjige sa objavama i proročanstvima. Ali oni su tu zakazali. Nažalost, premda bilo je predivni svjetli trenutaka koji su čak opisani na nekoliko mjesta u Bibliji, da su ljudi iz mnogih krajeva dolazili i tražili tu mudrost sami. I mi imamo kao crkva takva iskustva. Pobožniče, Danije 12.3, ovo je neki drugi prijevod. Pobožni će sjati kao sjajno nebo. I oni koji su mnoge privodili k pravednosti kao zvijezde u sve vjekove. Oni koji tako čine, oni će stvarno cijelu vječnost sjati, kaže Biblija. Ellen White kaže u poruci mladima, jedna spašena duša vrednija je od svjetova. Kakve riječi. Jedna spašena duša. Vjera nije ogrtač koji ćemo ogrnuti samo onda kad trebamo doći u Božji dom. Ne, ne, ne. Vjera je življenje. Življenje po Božoj volji otkrivenoj u Svetom pismu u njegovoj objavi i svaki dan. Svaki dan. Ima tamo negdje gdje smo slušali ove vijesti iz svijeta, u nekoj od tih državica, puno ih ima malenih, gdje su oni napisali na pročelje crkve ovako: Adventisti svih 7 dana. Jako lijepo. Nije loše. Nije loše.
Danas, dakle, svijet je globalno selo, jedni druge pratimo na svaki način, ko je gdje kihnuo, odmah možeš doznati preko Facebooka. Strelovit je razvoj medija, razvitak. Pored sveg napretka, ipak, i pored napretka umjetnosti, znanosti, tehnologije, na svijetu zapravo vlada moralna tama, moralna zakržljalost, zaostalost. To vidimo po, u narodu, ja govorim u narodu. I to vidimo po tim strašnim izvještajima koje mediji nekad daju o zlodjelima, da to nije normalno. Zanimljivo je da mnogi od ljudi koji su bili jako negativni u povijesti su se zapravo bavili zlodusima. To je prijevod za demone. Služili su demonima. I čak sam Hitler bio je sotonist. Pričao mi je brat Schubert da su htjeli u Hrvatskoj registrirati sotonističku crkvu. I onda se učlaniti u udrugu za vjersku slobodu. Ali ipak su odustali. Zanimljivo da ta nevjera koja vlada u svijetu nije rezultat samo sotoninog izravnog rada, nego nažalost i mlakoga kršćanstva. I nažalost samih kršćana koji su jako, jako loše znali predstaviti tu riječ. Ali mi se trudimo da svojim mislima, riječima, pogledom, djelima pokažemo svima o nas, svima oko nas, da smo bili s Isusom i s njegovom riječju. Nemojmo se zadovoljavati običnim životom. Čast malom životu, to je predivno. Ali nemojmo se zadovoljavati običnim životom. Učinimo nešto posebno za Boga. Na generalnoj konferenciji unazad možda 15-20 godina na pozornicu došla je jedna mala osoba, ženica, zvala se Slava, iz Sovjetskog saveza koji je tada postojao. Mislim da je postojao. I zahvalila se što je Bog njoj dao da, zahvaljujući njezinom radu, se osnuje jedna lijepa crkva od šta ja znam koliko, 100 ili više vjernika. Ljudi su joj zapljeskali, sretni. Vidi ti, kroz takvu jednu može se ostvariti misija. E pa, kako onda ne bi kroz mene, koji možda imam 20 ili 30, ili zdravog, zašto se ne bi moglo graditi na stijeni, kao što smo u uvodu čitali, i djelovati sa stijene. Mi djelujemo sa stijene. Razgovarao sam jednom s jednom djevojkom, a bili smo putnici u autobusu, vrlo lijepa djevojka, vrlo lijepa. Ja nju pitam, djevojko, što ti radiš, čime se baviš? I ona se meni počela ispovijedati. Kaže, da, idem ja u gimnaziju i ovo i ono, iz sjevera Hrvatske, ali kaže, nisam zadovoljan. Zašto? Pa kaže, gledaj, sve moje društvo, oni su tako površni, tako ispravni, samo se brinu za nekakve tulume, za nekakva zadovoljstva. Mene to ne zadovoljava na taj način. Ja bih htjela nešto više. I kaže, što mi je najteže, ja već počinjem gubiti tlo pod nogama. Pitam se, jesam li ja u redu, jesam li ja ispravna. Bog je dao da možda baš zajedno sjednemo i onda sam joj ja rekao, ti si u pravu. Biblija kaže da si ti u pravu. Drži se tih načela kršćanskih i svjedoči svima o tome, ti si u pravu. Sva nevjera, čujte me ovo, sav ateizam, svo bezboštvo nestaće kao inje kad ga obasja sunce. Onog dana kad se budu polagali računi. Niko se neće hvaliti u medijima kako je ateist, kako je nekakav sumnjičavac ili kako se to kaže. Niko, nego će svi reći, jao, vidi što smo propustili. Umjesto da uzmemo
ovo, pa da proučim, jes da je komplicirano, preko 1000 stranica, ali ljudi danas čitaju romane koji imaju preko 1000 stranica. Bio sam kod jedne osobe, od jedne koja je propala tvrtka, znate svi koja je velika, u Gajevoj, kože vidi ovakav roman čitam. Šta to čitaš? Pa jel ti nemaš bolji knjiga nego to čitati? Gubiti dan, nemoj, molim, nego učini nešto veliko od svojeg života. Jedna druga djevojka je rekla, ja ne želim prosječan život, ja hoću nešto veliko od svojega života učiniti. To je predivno kad tako odlučujemo i kad tako radimo. Isus, samo Isus, je to također nama pokazao. On je, kaže Matej 20, 28, došao. Po primjeru sina čovjeka koji nije došao da mu služe, nego da on služi da postigne nešto, nešto veliko. Traže se oduševljeni mladi, traže se oduševljeni kršćani, traže se oni koji neće biti ustajala bara, koji samo primaju, znate da bara samo prima vodu iz i hlapi, nego će biti živahni potočić oko koga rastu predivne biljke, gdje pjevaju ptičice i tako dalje, sve životinje uključujući i onu košutu dolaze na piće. Oduševljeni kršćani koji će kao Isus činiti velika djela. Matej 9.35, djela 10.38 govore da je Isus prolazio liječeći bolesne. Činio je velike stvari. Oživljavajući one koji su umrli i njihove duhovne sposobnosti, onih koji su izgubili te sposobnosti. On je činio velike stvari. Izaberimo Krista. Načela su tu, objava je tu, kraj znamo. Sjetite se slike Inja, to je Ellen White napisala. Inje, čim dođe sunce, nestaje. Tako će biti sa svima onima koji odbijaju Krista, koji odbijaju vjeru, pravu, ispravnu kršćansku vjeru i koji grade iz onog početka našega na pijesku. Gradeći na filozofijama, pa čak i na znanosti koja je samoj sebi svrha, zapravo gradimo na pijesku. A zamislite život jedne obične starije bakice ili starijeg djedice koji čvrsto vjeruje u svojega Boga. Hans Heinz u knjizi Suvremeni čovjek i Biblija, negdje pri početku, piše kako pravi kršćani i umirući zna kamo ide i nije nesretan. Neka nam Bog pomogne da budemo žustri kršćani, da gradimo na stijeni, a ta stijena neka uvijek bude Isus Krist. Amen. Dragi naš nebeski Oče, zahvaljujemo Tebi što si Ti nas izabrao od cijeloga svijeta, a svima si uputio poziv da slijedimo Tebe, da proučavamo Tvoju objavu, Sveto pismo i da Te slavimo i hvalimo u našem životu. Da gradimo na stijeni, a ne na pijesku, jer ovo je zao svijet. Mi smo u otetom avionu gdje nema slobode. Moramo se za nju izboriti tako što ćemo graditi na Tebi, jer znamo što si obećao. Kraj će biti jako dobar za sve one koji Te budu slijedili. Kraj će biti jako dobar za sve one koji će izabrati Tebe. Pomozi, Spasitelju dragi, da izaberemo Tebe. Isuse, pomozi da budemo istinski kršćani, da propovjedamo, da navješujemo o Tebi i u svojoj ulici i u udaljenim gradovima. Na sve moguće načine, suvremene koje si nam dao. Molimo Te da budemo žustri, žustri u tome, a ne da budemo lijeni ili onako umorni ili čak mlaki. Ne, nego da oduševljeno propovjedamo ono što znamo, da ćeš Ti uskoro doći, da će nestati zla, da će nestati nevjere, da će nestati sumnje, kao što nestane inja kad ga obasja sunce. Molimo Te,
Spasitelju, dragi Isuse Kriste, raspusti nas u miru našim domovima i daj nam život smisla. Neka naš život ne bude običan, nego u nečemu velik. U našem kršćanstvu velik, u našim djelima za naše bližnje velik, da bude velik u našoj vjeri. Tebi se predajemo, zahvaljujemo i molimo sve ovo. U Tvoje ime, Isuse. Amen.